spomenuli smo sad povijest. Mene sad nešto zanima o budućnosti. Možemo li očekivati jednog dana ovdje u Hrvatskoj u klasičnoj medicini da uz ove moćne dijagnostičke aparate jednom i visak bude pomagalo koje će služiti našim liječnicima? Pa duboko se nadam da da. Jer obratilo mi se nekoliko ljudi kojima je posao optijalna medicina. I onda sam osto zatečen kad sam ih pitao, a zašto želite naučiti radiesteziju? Jer jedna me je čak molila da me kod mene išla na seminar izbije energije. Ja mi čekajte malo. Pa vi dovoljno znate znanje o optijalnoj medicini. Onda vam uzete rađe prednost radiesteziji jer ćete moći lakše utvrditi odnos pacijenta prema pojedinom lijeku. To je interesantno jer vi možete za neku bolest koristiti 3-4 ponuđena lijeka, ali vi sa ogromnom sigurnošću možete se opredijeliti za lijek koji vam je radiesteskom metodom odabran za pojedinu osobu i za njezin problem. Jer mi smo svaki vlastita kemija, vlastita fizika. Nekome jedan klasičan Andol može biti dovoljno, a nekome ne. I zato vi imate iz lepeze lijekova koji su mogući lakše odabere. Tako da duboko se nadam da će prilično brzo doći do te nesretne suradnje, zašto da velim nesretne, jer još davne, 87. 88. probalo se, pa je jedna organizacija dala si izvanredno puno truda da objedini sve alternativce uzajedno i da se izbori za legalitet rada samih na alternativaca. No međutim, dokle su došli, još uvijek nisu postigli, jer je preveliki otpor optimalne medicine da nas komplementara. Nadamo se da će se te stvari u budućnosti popraviti.